311. obljetnica smrti službenice Božje majke Klare Žižić, utemeljiteljice družbe sestara Franjevki od Bezgrešne, obilježena je u prošli četvrtak u crkvi Svetog Lovre u Šibeniku, mjestu gdje je službenica Božja pokopana. Svečano misno slavlje predvodio je šibenski biskup Tomislav Rogić. Majka Klara Žižić poticaje vjernicima da u svakodnevnom životu i svim životnim situacijama ostvaruju ideal svetosti. I ovdje na grobu njezinu redovito nalazimo molitve i zahvale ljudi koji se utječu njezinu zagovoru, tako da možemo reći da ona sve više privlači ljude, ljudi joj se sve više obraćaju, ne samo u našoj Šibenskoj biskupiji, što je dobro i lijepo, nego i u drugim mjestima domovine, pa čak i inozemstva, uglavnom među našim narodom, ali ima i stranaca koji se također njoj utječu, evo vjerojatno ovdje u Svetog Lovre dolaze, nalaze njezine sličice, molitve na stranim jezicima i oni joj se također utječu u svojim potrebama. Evo, pred crkvom u Hrvata je godina majčinstva, iako majka Klara nije bila žena, nije imala svojih potomaka, ona je duhovna majka velikom broju sestara. Evo, koliko ona može biti danas poticaj vama sestrama, a koliko majkama i ženama današnjice? Dobro ste rekli, ona je duhovna majka, evo i mi ju zovemo majka Klara, ne samo zato što je ona bila vrhovna poglavarica i što je ona utemeljiteljica družbe sestara Franjevki, pa time nosi naziv majka, ona je bila majka mnogim ljudima koji su bili u potrebi i ona je neprestano poticala život u svom narodu, osobito u njezino vrijeme kada je teško bilo sačuvati život pod najezdom Turaka. Ona je svakome pomagala i bila je osobito osjetljiva za djecu, za umiruće, za potrebne koji su navraćali u Šibenik. Tako da je ona tom majčinskom ljubavlju, majčinskim srcem primala pod svoj krov svakoga. Osobito one ljude koji su bili u velikim potrebama, koji su dolazili u grad pa su pronalazili kod nje konačište. Ona je majka, vidimo po tome, evo ljudi koji joj se utječu, imamo, to neprestano ponavljam, više primjera gdje ljudi koji su bili u braku, nisu mogli imati godinama djece, utječu se njezinu zagovoru i po njezinu zagovoru dobili su nakon dugo godina djecu. To znači da je ona majka, da ona potiče ljudski život. Eto, na tom tragu njezine brige za ljude, za obitelj, za djecu, sestre već stoljeće i više imaju dječji vrtić u kojem odgajaju djecu, brinu se za njih kao za svoju djecu. Velik broj vjernika svjedoči o primljenim milostima zagovorom majke Klare Žižić. I danas sam se došla s tom posebnom nakanom zahvaliti majci Klari za uslišanu molitvu. Bila sam dugo godina podstanar, beznadna situacija, ni kredit, ni ništa financijski nisam ja to mogla ostvariti. I prije godinu i po dana se jednostavno to sve poklopilo, i posao, i financije, i sve, i kupila sam svoj stan, ima jednu godinu i po dana. Evo, zahvaljujem majci Žižić i na molitvama, ja sam se molila i svima bi preporučila da se preporučuju našim svecima i da se mole. I eto. Danas ste došli zahvaliti majci Klara. Posebno zahvaliti, samo sam zbog tog došla. Kako vi gledate na majku Klaru, koliko je ona vama nakon svega ovoga uzor u životu? Pa uzor je veliki i duhovno i pomoći ljudima i kad se može i kad se ne može izaći u susret onima kojima je potrebno i molitvom i zagovorom i tako, riječju i svima. Poticaj i uzor mi je u tome jer sagledam vrijeme u kojem je majka Klara živjela i ostanem fascinirana vjerom, nadom, strpljivošću, poticajem siromašnih, bolesnih i sve drugo da ne nabrajam. I onda to napravim usporedbu kako mi danas živimo i kako doista moramo biti puno, puno aktivniji i bolji. Ne znam šta bi vam još sve nabrojila. Jači u vjeri, ne gledat na sve ove sitnice, ovo zemaljske stvari koje nas zarobljuju, navezujemo se na to pa se onda sputajemo, biti na Božjem putu, vjerovati više u Isusa Krista, više mu se predavati, otvarati srce riječi Božjoj i doista biti ono svoj na svome. Koliko nama danas fali dobrote koju je majka Klara pokazivala ljudima u potrebi svoga vremena? Pa poprilično.
nekako smo svi više zarobljeni svojim problemima, svak se zatvara u neki svoj svijet, a trebali bi što više biti otvoreni drugima, bližnjima oko sebe, sagledati potrebe drugih, izići u susret ljudima, a ljudi su doista u potrebi, sve više i više. Gotovo se osjeti jedna duhovna potreba, jedno duhovno siromaštvo. Ljudi materijalno imaju sve, ali još uvijek većina nije zadovoljna. Evo, majka Klara je bila žena i vi ste žena, koliko je ona vama kao ženi uzor i poticaj. Ona ipak u ono vrijeme kao žena dosta toga napravila. Pa to posebno, jer danas kao priča se o nekim pravima žene, ali čini mi se da sva ta prava idu nekako ukrivo i da sve to nije dobro postavljeno, onako kako je to po Božjoj riječi zamišljeno. I šta bi žena u pravom smislu trebala biti? A to je ono majka, domaćica, pomoćnica, savjetnica i opet u svemu tome ostvariti svoje pravo žene. Ni malo biti nešto lošija ili manje vrijedna, ali imati jedne vrijednosti doista žene koje su jako potrebne u današnjem svijetu. U homiliji šibenski biskup Tomislav Rogić citirao je životopis službenice Božje u kojem se kaže kako je majka Klara bezuvjetnim opredjeljenjem za Krista i crkvu djelovala evangelizacijski i bila je svjetlo svima koji su je susretali. Predanim služenjem Božjem kraljevstvu trudila se Bogu ugoditi. Majci Klari bila je to motivacija, želja ugoditi Bogu. To je pokretalo njezina djela. Zato je mogla, kako opet molitva spominje, milosno rasti u vjeri, ljubavi i nadi. Vjerujem, to i mi želimo i molimo večerašnjim slavljem da se primjer majke Klare još dublje utisne u naše živote i djelovanje. Da je to moguće i da je djelotvorno, svjedoče sestre šibenske Franjevke već 300 ljeta. Misno slavlje obljetnice preminuća službenice Božje majke Klare Žižić završilo je molitvom na njezinom grobu.